Politički čelnici Sovjetskog saveza živjeli su duže od ostatka naroda, a postavlja se pitanje zašto. Čelnici Sovjetskog saveza uvijek su bili dobrog zdravlja, barem prema službenim informacijama. Staljin, Lenjin, Gorbačov, njihovi zdravstveni problemi uvijek su bili strogo čuvana tajna Kremlja. Obični narod vjerovao je da njihove vođe imaju posebne metode očuvanja zdravlja, tvrdi Rusija Today u novom videu. Prva metoda je famozna kremljinska pilula. Članovi Politbiroa su živjeli do svojih 90-ih godina, a obični ljudi su prosječno živjeli 50 ili 60 godina. Narodne priče govorile su o tome da imaju pristup posebnim lijekovima, uključujući i kremljinsku pilulu, govori liječnik Aleksandar Martusević. Zanimljivo je da ta pilula stvarno postoji, da nije obični mit. Posebna je na svoj specifičan način, jer ne sadrži hemikalije i ne razgrađuje se u tijelu. Товарищ генерал-полковник, майор Егоров, vaše dokumente, пожалуйста. Sadrži čip veličine 2x2 mm i tamo je smještano 1000 tranzistora. U to vrijeme je to bila super mikroelektronika, ispričao je dizajner pilule predstavljen samo kao Agafonikov. Nakon raspada Sovjetskog saveza, apoteke su počele prodavati kremljinske pilule. Prodaja je išla odlično jer su ljudi govorili da je to lijek za sve bolesti. Neki Rusi i danas je kupuju. Ako je koriste ljudi u Kremlju, možda može pomoći i mojoj mami. Zato sam je i kupio, uvjeren je Dmitrij iz Tomska. Usprkos popularnosti među ljudima i brojnim legendama, ne postoje jasni podaci o tome jesu li vođe Sovjetskog saveza ikada stvarno koristile tu pilulu. Druga metoda su iscijelitelji. Navodno su Leonid Brežnjev i Boris Jeljcin koristili usluge alternativnog liječenja. Jednom sam dobila poziv iz Kremlja i neka zaposlenica me pitala mogu li izliječiti Leonida Brežnjeva. Rekla sam da nisam sigurna, ali mogu pokušati, ispričala je iscijeliteljica Evgenija Davitašvili. Ostaci takvog razmišljanja vide se i danas, pa su liječenja najviših ruskih državnih dužnosnika i dalje stroga tajna. Kako tvrdi Rusija Today, zna se samo da ih stalno paze najbolji liječnici u državi. Oni moraju proći rigorozan proces selekcije, pa možda baš u tome leži tajna dobrog zdravlja Vladimira Putina i njegovih kolega. Da li je sve ovo istina ostaće tajna, ali ono što je pored ovoga zainteresovalo javnost je saznanje o veoma jakom otrovu iz doba Sovjetskog saveza koji je bio namijenjen u vojne svrhe. Laboratorij za proizvodnju otrova obavijen velom tajne još iz doba Sovjetskog saveza koji se koristio isključivo za razvoj novih načina eliminiranja neprijatelja. Ne, to nije radnja hladnoratovskog filma o Jamesu Bondu niti neka nova teorija zavjere. Koliko god nategnuto zvuči, Sovjetski je savez desetljećima stvarao i održavao tajni laboratorij poznat kao kamera, odnosno na našem prijevodu jednostavno komora. Cilj tog zlokobnog programa bilo je osmišljavanje novih načina trovanja ljudi. Tokom sovjetske povijesti, pripadnici tajne službe KGB-a otimali su i ubijali protivnike režima, kako unutar, tako i izvan granica zemlje. Zbog te su prakse postali ozloglašeni, a kako je vrijeme prolazilo, morali su pronaći nove taktike tihog nestajanja ljudi. Tu je ono gdje je kamera odlično poslužila. Ubistvo bez mirisa, okuša i traga. U konačnici, cilj je bio složiti oružje kojem se neće moći ući u trag tokom autopsije. Osim toga, bilo je poželjno da bude bez okusa i mirisa, kako subjekt ne bi posumnjao da je otrovan. U tu je svrhu bilo važno stvoriti i otrov koji brzo djeluje, pa ne bi mogao nikome javiti. Znanstvenici su eksperimentirali s prahom, tekućinom, injekcijama i pićima koji sadrže ricin, digitoksin, kurarea i druge otrove. Kamera je uspješno osmislila nove i bizarne načine trovanja. Primjerice, ubojice su koristile tehnologiju laboratorije u ubojstvu 2 dužnosnika uz pomoć svojevrsnog pištolja punog otrova koji je učinio to da je smrt izgledala kao rezultatom infarkta. U stvari, niko nije znao da je te ljude ubio KGB sve, dok njihov nedavno odbjegli agent nije priznao ubistvo. Izvještaji CIA spominjali su baterijsko-plisanki pištolj koji može pucati tekućinu precizno na udaljenosti do 20 metara. Kamerini znanstvenici testirali su oružje na političkim zatvorenicima u gulazima, a ako su oni nekako uspjeli preživjeti testiranje, jednostavno bi ih ustrijelili da slučajno ne bi razglasili priče. Nema više Sovjetskog saveza, no trovanja još ima. Što je ostalo od kamere?
Čini se da odgovor na to ovisi o tome s kime razgovarate. Prema američkim dokumentima iz 1960-ih, Sovjeti su navodno objavili kako su komoru za trovanja zatvorili 1953. godine, no Amerikanci su bili čvrsto uvjereni da je ona u nekom obliku nastavila raditi. Iako se Sovjetski savez raspao prije 28 godina, postoji veliki broj špekulacija da sile poput KGB i dalje truju uz pomoć kamerinih tehnika. Kao najpoznatiji primjer toga ističe se primjer bivšeg ukrajinskog predsjednika Viktora Juščenka, ali i brojnih novinara koji su otvoreno kritizirali režim. Teorija zavjere. Možda zastrašujuće, svakako,